tako ona situacija u 55. tako i ona drugoj u 64. Ubačaj Barišića i Mioć propušta priliku u 90. minuti. Barišić na 5 metara i Gutieri Tomelin. Borna Barišić. Barišić, evo sad prilike za Osijek, brani Letica, zaspala je Split. Jedna lopta u 16 terac, tamo prema Mariću, Marić će pogoditi 59. Već Haradinović na rubu 16 terca u dvoboju sa Muženjakom, onda lopta u sredinu i evo treće gola, Bočkaj. Se lopta od nekoga u bloku. Barišić. Barišić ovako iz mjesta šalje ubačaj nezgodan. Njić, to je 38. minuta utakmice. I to vrlo neugodan udarac koji je išao prema vratima, odbio je Maleni. I Kolinger ispred Mioća. Pilj. Barišić. Dobra lopta Borne Barišića i ovo je bila Ojković traži Hadžića. Hadžić u trci sa Barišićem. Čvršći Barišić na kraju i sada je pao Kenan Hadžić u tom. Do, evo ove 43. minute, posjed cijelo vrijeme preko 70%. Evo nove šanse. Barišić za Grezdu. Grezda blokiran. Još jednom Grezda na koji do kraja ovog jesenskog dijela ima još u sljedećem kolu opet kod kuće. Ovo je pokušaj Škorića koji je išao ravno. Mladen Bartolović. Zvonimir Filipović u međuvremenu bez većih problema hvata. Pokušaj dolaska do potpunog preokreta. Novi korner i opasno je pogodak. 85. minuta. Borna Barišić i Sluga. I pogađa Borna Barišić. Jedan. Grezda, ali lijepo mu je oduzeo loptu Barišić. Bradarić, Rešević, prema Ristovskom, zaustavlja ga Borna Barišić. Želi se Osijek nešto brže otvoriti u ovom protuna. Škorić, Barišić. Dobro, izvrsno uposlen tamo kako bi izveo ovaj udarac iz kuta. E, jupi! Tamo je bio na Vojnović. Onog pokušaja Osijeka, ide lopta prema Bobanu i bit će gol na kraju. Barišić. Barišić i Masel uspio je ubaciti. Barišić na kraju suđen prekršaj za na Barišić.
Barišić otvorio mu se u jednom trenutku prostor, ali išao je na dupli pas sa lopom. Lijep dribling Barišić, evo prilike na koncu. Brlečić ne može pored Barišića do lopte. I Barišić i dođu do nje jer je sad Boban opet u naletu. Ne može Mesvin zaustaviti ovaj put Bobana. Stigao je Barišić iz obrane. Barišić na Vojnovića. Promašio loptu Vojnović. Lopa dao je samo za Gržana. Solomon s Barišićem, Barišić uzima čisto bez prekršaja u tom duelu, oni u prednosti. Barišić odbio do Škorića, Škorić traži gdje je Jup. Neko ostao Lusio prema Natrag, sad je pozvao Gržana da dođe na duel 1 na 1 protiv Barišića. Ide Gržan lijevo, Barišić čita, Barišić uzima, znaju da nije opasnost u posljednjem dodavanju, ali ostao Arsenić u 16-tercu i čeka ovu loptu u sredini na koju je stigao Perošević. Škorić odbilo se za lopu, još je uvijek opasno po gol Istre. Barišić na desnoj nozi, kakav gol! Veliki preok. Lepo Barišić vara Filipovića, novi centrašut, visok skok Peroševića i pokraj gola. Da vidimo sada, nema Grezde pokraj Borne Barišića. Ali Majstorović je tu i gubi loptu Majstorović, ovo može biti opasno. Kakva je to bila situacija. Ide Duka, uspjeva to boksati. Stići će lopta do Borne Barišića. Novi centar šut i to jako dobar. Evo skoka, kakva obrana sada. Perošević je tu kao glavom. Osjećajna. Barišić. Ovo dobro ubacivanje. Evo pogotka. Evo pogotka za... Drugom jedan jedini onaj udarac Blaževića. Dvije minute nakon primljenog gola Barišić. Mali odbijanac, stigla je lopta Bobana za 2-0. Masel. Probao je Marić, ali dalje. Jer Dinamo mora sada i prodati neke igrače kako bi zadovoljio uvjete financijskog fair playa. Već ovaj transfer koji je po svojoj... Puno više prostora. Čekići priključuje se tamo. Borna Barišić. Barišić u kaznenom prostoru i Ante Aralica je zabio u 72. minuti. Dobro je sada loptu Mišić uzeo, ukrao Barišić. Nema reakcije Franko Andrijašević, ali Zagorac je... Pamić Andrijašević, lopta za Fijolića. Fijolić je na prostoru, ima 1 na 1, dolazi Borna Barišić s druge strane i kakav promašaj Grezde. Od kraći put do
vrata u tamo i odlično prošao Borna Barišić poput metka na drugoj strani i nije uspio loptu sada zatvoriti. Hajdukovog vratara Kalinića, novi domaći pokušaj pritiska Ičića, ubacivanje Vlašića. Vlašić je tamo u 5 metara i to je bilo dosta opasno. Lokomotive u ovoj utakmici, udarac je iz kuta. Jamak. Vidi ulazak Borne Barišića. I od svega čini se na kraju udarac iz kuta za... Žala. Škorić. Juri lijevo. Perošević stiže i Barišić. Barišić uspjeva dostići loptu i odlično u padu pronaći Perošević. Anef. Dobro za Šoršu, prema Mešanoviću, na lopti je Barišić, Barišić i brani sluga. Dobro je uspio zatvoriti sa... Splitska obrana. Da prema Borni Barišiću, 2 minute čini mi se da je pokazao Franjović.